Uživajte u rubrici Ručak za sutra s Podravkom. Dobar dan, dobrodošli u Ručak za sutra s Podravkom. Danas ćemo pripremati pohanog šarana. Od namirnica nam je potrebno šaran, kukuruzno brašno, slatka crvena paprika u prahu, češnjak u prahu, papar i jedna žlica vegete. A za salatu smeđi grah, bijeli grah, ljubičasti luk, bučino ulje i jabučni ocat. Šarana sam očistio, oprao, narezao na odreske. Sad ću ga još malo i posušiti, a u međuvremenu ću vam reći i jednu malu tajnu. Kad kupujete šarana, najbolje da u ribarnici pitate iz koje rijeke. Najbolji je dravski šaran, zato jer tamo puno pliva i nije masno. Nakon što sam posušio šarana, dodat ću jednu žlicu vegete. Sad ćemo pripremiti smjesu za pohanje. Kukuruzno brašno. Crvena paprika. Češnjak. I papar. Sve zajedno dobro izmiješamo. Ulja stavimo malo više, tako da bi šaran mogu plivati u ulju. Sad ćemo provjeriti da li se ulje dovoljno zagrijalo. Možemo početi sa pohanjem šarana. Uvoljam ga u smjesu i odmah stavljam na vruće ulje. Sa svake strane ćemo ga pržiti 5 do 6 minuta. Sad je došlo vrijeme da ga i okrenem. Evo, s ove strane već lijepa jedna zlatno-žuta boja. Šaran je pri kraju, pripremio sam papir gdje ću odsjediti šaran. Gasim vatru i idem na pripremu salata. Grah sam odsjedio, sad ću narezati luk. Luk stavimo u salatu. Stavit ćemo i bučino ulje. Kao što bi moj jedan prijatelj rekao, koščićno ulje. Malo jabučnog octa. I malo ćemo posoliti. Sve zajedno izmiješamo. Jelo je gotovo. Prvo ide šaran, a onda salata. Sad imamo salatice. Evo, jelo je gotovo. Dragi gledatelji, nadam se da će ovako lijep šaran već sutra biti na vašem stolu. A do tada, lijep pozdrav iz Podravkine kuhinje. Dobar tek! Uživali ste u rubrici Ručak za sutra s Podravkom.